Da bismo počeli nešto mijenjati, potrebna nam je odlučnost. Da bismo zaštitili interese cijelog društva, potrebna je hrabrost. Oslobođenje od tabua i predrasuda je napredak. Zaštita djece je instinkt. Podrška ranjivim skupinama naša je dužnost. Borba za interese naših sunarodnjaka, to je svrha. Odluke Europskog parlamenta već utječu na naše svakodnevne živote. Uzmi rješenje u svoje ruke. Pokaži građanski položaj. Glasaj za svoju budućnost. Morana Jokić, kandidatkinja iz Naroda, naš je čovjek u Europskom parlamentu.